Evo, poštovani, ja vas sve srdačno pozdravljam i kao što je rečeno od našeg brata Zvonimira Šeparovića, bitka s vremenom je ključna bitka, pa ću ja nastojati biti kratak, jer većina nas ovdje, kao što vidim, znade sve naše muke i mislim da svi mi ovdje bi trebali snažiti ovo što je Stjepan Šterc rekao, jer Hrvatska ne izumire, nego se nju ubija, mogu tako reći, jer kad gledamo 4 stožera na kojima počiva svaka zajednica, identitetska, dakle to su teritorij, stanovništvo, jezik i vlast. Sve ova tri bi trebala biti u funkciji stanovništva. Međutim, kad gledamo što se događa s hrvatskim teritorijem, što se događa sa hrvatskim jezikom i naročito što se događa sa takozvanom vlašću, onda je potpuno jasno da su sve u funkciji ubijanja Hrvatske. Čuli smo o jeziku, čuli smo o svemu i zapravo u ovim vremenima kada se radi o opstanku hrvatskog naroda, a i kad se radi o opstanku Hrvatske, pa kad gledamo što je Hrvatska, Hrvatska to smo mi, dakle to su Hrvati. Bez Hrvata sigurno neće biti Hrvatska. Zbog toga da bismo shvatili što se nama događa, potreban je širi pogled, dakle potreban je pogled u povijest, jer puno je neistina i laži koje slušamo, a jedna od neistina jest da ne mislimo na prošlost, da se nje odrećemo i da mislimo samo na budućnost. Jedino što postoji, mogli smo reći sa razine neke filozofije, jest prošlost. Sadašnjost, prema nizu mišljenja, pa čak i onih fizičara, dakle ne postoji. Sadašnjost je tako kratak trenutak da ga možemo potpuno zanemariti. Dakle, jedino što imamo to je prošlost i to je ono što jesmo, a ono što bi mogli biti to je budućnost. I sve što nam se događa u toj prošlosti je od ovoga trenutka ili treptaja sadašnjosti, dakle jest i smisao toga sve što se radi dakle, sa teritorijem, jezikom, što je sve gotovo što rade ključne poluge vlasti u Hrvatskoj, jest ubijanje te hrvatske budućnosti. Među nizom problema, budući se radi o opstanku, ja bih naglasio samo jedan jedini, jer je on zapravo i presudan. Mogli bismo nabrajati dugi niz svega što nam se događalo, no ključno je, rekao bih, duhovnoj krizi. A ta duhovna kriza počiva na jednom dugom povijesnom kontinuitetu, da smo tamo od 1102. godine bili bez svoje vlasti, bez svoje države, dakle svi koji su upravljali s nama i to što je bilo ključno upravljanje radilo protiv hrvatskog naroda i protiv hrvatskih nacionalnih interesa. Međutim, tada nije bilo duhovne krize, jer u nama je tinjala, gorjela ono što je ključno da bi čovjek uopće imao smisao života, a to je nada. Dakle, nadali smo se i mnogi su hrvatske glave poduzimale i padale zbog toga, dakle, da ostvarimo svoju državu, dakle, da mi upravljamo sami sa sobom. I bilo je lakše trpjeti žrtve, da ne govorimo one starije, ali one najteže u vrijeme komunizma, ne samo fizičke, nego i one duhovne, kulturološke, ubijanja svega hrvatskoga, uključujući hrvatske institucije, dakle i hrvatsku tradiciju. Bilo je to lakše podnositi, jer uvijek je gorjela nam nada, kada budemo imali svoju državu, to će prestati. I sada u Hrvatskoj se događa to, da se Hrvatska ubija u ime upravo te hrvatske države. To se može očitovati na jednom migracijskom pokazatelju, a to je da ovo što se istražuje hrvatsko iseljeništvo zadnjih preko 100 godina, nego postoje solidne evidencije od kraja 19. stoljeća od Austro-Ugarske na ovamo, i postoje cijeli niz svjedočanstava pokazatelja da svi koji su odlazili iz Hrvatske, odlazili su protiv svoje volje i u njima je uvijek gorjela nada da će se vratiti. To se očitovalo dva jasna pokazatelja da veoma rijetko iznimno je bilo da cijela obitelj, nego uvijek odlazio pojedini član, pa onda raznim okolnostima povlačili druge, ali isto tako drugi pokazatelj koji svjedoče koliko je ta nada gorjela je da većina njih nije prodavala svoju imovinu. Iako bi taj novac dobro došao u iseljeništvo, dakle oni su uvijek vjerovali da će se vratiti. Ovaj sada naraštaj koji odlazi, on dakle nema nikakve nade, jer je ubio upravo ono što je nekada bila nada, a to je da se javi hrvatska država, dakle ona će biti sve u
I ovaj naraštaj koji sada iseljava odmah govori, a to je hrvatska mladost i ono što je najpotencijalnije i najobrazovanije, gotovo svi izjavljuju da se nikada neće vratiti, da im se gradi ova Hrvatska, da tu nema smisla živjeti, da tu ništa ne vrijedi. Dakle, tu je ključno pitanje opet i preporuka, dakle, ko je odgovorni? Odgovorni smo mi, jer svi drugi neprijatelji Hrvatske rade svoj posao, a mi ga ne radimo. I ključno bi bilo okupiti se oko ovoga što predlaže Nacionalno studilište, a to je promijeniti izborni zakon, odnosno konačni cilj je da u Hrvatske državne i društvene institucije dođu oni koji će služiti hrvatskom narodu i hrvatskoj naciji i Hrvatskoj kao zajednici. Znade se kako se to radi, a ključ u tome jest, dakle, u izbornom zakonu i zato se on toliko ne mijenja, i ako se na nešto trebamo svi fokusirati, to je upravo to, jer bez toga sigurno neće biti hrvatske budućnosti i uzalud priče i o jeziku, i o teritoriju, i ne znamo svih problema koje imamo. Ključna prijava je vaš jest ono što je bila najveća nada, to je hrvatski domovinski rat, i to je drugi primjer gdje se može vidjeti jasna perverzija vrijednosna koja se dogodila, i to je naravno vrhunac duhovne krize, a duhovna kriza proizvodi sve ostale krize, gospodarsku i socijalnu minu. Dakle, jest to da su heroji hrvatske obrane pretvoreni u ratne zločince, a stvarni ratni zločinci su postali ugledni i bogati građani u Hrvatskoj. Naša zadaća je to promijeniti da bi Hrvatska živjela u budućnosti.